Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u Pressing Slavonsko-brodske televizije. Večerašnja gošća nam je ravnateljica Srednje medicinske škole u Slavonskom Brodu, gospođa Jelena Jelenić-Bošnjak, koju lijepo pozdravljam. Dobro večer, dobrodošli. Evo, ravnateljice, pozvali smo vas malo u goste u naš Pressing da malo aktualiziramo projekte vaše Srednje medicinske škole, kojih je zaista puno, kako smo čuli. Pa evo, između ostalog, dobra je vijest da je, evo, imate sve više i više zanimanja, odnosno strukovnih obrazovnih smjerova u medicinskoj školi. Čini mi se da je zadnji medicinski laborant, ako se ne varam. Pa dakle, evo, kakvom se to smjeru radi i koliko je učenika upisano i koliko razreda od prošle školske godine, odnosno u narednoj koliko će biti? Pa znate što, sad je već 10 godina kako sam ja ravnatelj. Uh-huh. Ušla sam u 10. godinu. 2014. smo imali dva obrazovna programa, medicinska sestra i fizioterapeutski tehničar. Uh-huh. Evo, s ponosom možemo reći da smo u ovih 9 godina uspjeli još 6 smjerova verificirati u našoj školi. Jedan od njih je i zdravstveno-laboratorijski tehničar, koji je izuzetno traženo zanimanje, a kojeg smo kasnije razvijali i kroz regionalni centar kompetentnosti. Uh-huh. Mi smo imali te od 2014. godine nekih 200-tinjak učenika, 30-ak nastavnika, danas je to preko 450 učenika, više od 80 djelatnika i 6 obrazovnih programa. Naravno, tu nećemo stati, još nam je cilju izraditi program za dentalnog tehničara, međutim, oprema je izuzetno skupa, a i mi smo malo prostorno limitirani, tako da čekamo evo, i podršku naše Brodsko-posavske županije, koja nam je osnivač, da nam pomogne u tom smjeru. Ono što je dobro kod zdravstveno-laboratorijskog tehničara je što naši učenici u potpunosti odrađuju vježbe, ne samo u školskom kabinetu, znači one osnovne odrađuju i kod nas, a najveći dio odrađuju u brodskom laboratoriju i jednim dijelom mislim da rade na patologiji naše brodske bolnice dr. Josip Benčević. Uh-huh. I dalje su pretežito učenice? Pa ne. Imamo, ajmo reći, negdje oko 20% do 30% i dječaka. Uh-huh. Recimo, dentalnim asistentima imamo čak i jednog, ostalo su sve djevojke. Nije poglavito ženska škola kako je to bilo prije. Puno više ih se sada, pogotovo recimo kada govorimo o smjeru farmaceutski tehničar, puno više je zainteresiranih i dječaka. Što se vidi naravno na danima otvorenih vrata i kasnije kad radimo statističke podatke o tome tko se sve upisuje u našu školu. Za koji smjer vlada najveći interes? To se mijenja iz godine u godinu. Najveći interes je zapravo bio na medicinske sestre i nekako on i dalje ostaje tu pri vrhu. Međutim, onaj broj bodova učenika koji se upisuju kod nas u školu, a da je najveći, je i dalje farmaceutski tehničar. Uh-huh. Oni u protekle 2 godine su imali, mislim da je zadnji upisan imao 75 ili 74 boda. Manje više su to sve zadnji upisani od 65, maksimalnih je 80, što pokazuje da se zapravo u našu školu upisuju poglavito odlični učenici. Ako uzmemo u obzir da smo mi škola uz prirodoslovno matematičku gimnaziju jedina koja traži fiziku, kemiju, biologiju za upis, to je zaista dobar rezultat. Da, STEM predmeti svakako su sve deficitarniji. Međutim, ovo su zanimanja u medicinskoj školi koji na neki način imaju budućnost zaposlenja. Pa ono što je, kažu učenici upisuju našu školu iz razloga što se mogu poslije i zaposliti. Mm-hmm. Učenici upisuju našu školu jer zaista su potrebni na tržištu rada. Također, negdje oko 70% učenika upisuje, evo, po nekakvim prošlogodišnjim statističkim podacima, upisuju i željeni studij. Nisu to uvijek zdravstveni studij. Učenici se, ne znam, odluče i za strojarstvo i za hrvatski i strane jezike i slične studije, tako da ono što je dobro je da su zapošljivi. Naravno, ne mogu se zaposliti svi u Brodsko-posavskoj županiji. Uh-huh. Traže oni svoje mjesto pod suncem i u cijeloj Republici Hrvatskoj. A oni koji su otišli van, evo sad se vraćaju. Manje više naši učenici dolaze natrag. Imamo učenika koji nisu samo iz naše županije, nego iz Osječko-baranjske, iz Požeško-slavonske. Tako da, ono što bi bilo dobro nekako u dogledno vrijeme izgraditi nekakav đački dom kako bi učenici mogli lakše, jer su naši učenici većinom putnici, negdje oko 85% učenika su putnici. Oni budu spremni za tržište rada i to je ono zašto učenici, još jedan od razloga zbog kojeg biraju našu školu. Recimo, ako vi završite za medicinskog tehničara, nakon 5 godina direktno dobivate licencu, odnosno spremni ste za rad u bolnici. Mm-hmm. Ako radite za dentalnog asistenta, farmaceuta, fizioterapeuta ili laboranta, također, nakon stažiranja vi ste spremni za sjesti u tu ordinaciju i raditi. Zašto? Ne samo zato što su to kurikulumi takvi kakvi jesu, nego iz razloga što djeca zaista odrađuju, znači ako uzmete da
naši učenici mogu ući u operacijsku salu. Ovim putem se zahvaljujem doktoru Josipu Samaržiću što nam je omogućio da uđemo u sve dijelove bolnice i da djeca mogu odrađivati, a ne da oni završe opći smjer, a da nikada nisu bili na dijalizi, da nikada nisu bili na patologiji. Znači, to su sve stvari koje oni moraju vidjeti. Također, dentalni asistenti svaki tjedan, jedan dan u tjednu imaju praktičnu nastavu, odnosno vježbe u stomatološkoj ordinaciji. Mislim da imamo preko 35 stomatologa s kojima surađujemo. Tako da oni su zaista u realnom sektoru vide ono što će kasnije i živjeti, odnosno raditi. Da, zaista je dobar benefit što su vam vrata otvorili i Brodska bolnica i evo dentalni tehničari, odnosno asistenti, zubni. Ja uvijek učenicama govorim, morate biti izuzetno dobri, pokazati zaista se u najboljem svjetlu, jer jednom kad nam se vrata zatvore, više se nikada neće otvoriti. Evo u ovih 10 godina, 9 i nešto što sam ravnatelj, nije bilo situacije u kojoj smo morali reagirati prema učenicima. Znači, znaju kako se moraju ponašati i da su oni zapravo ogledalo ne samo nas, nego ogledalo cijele naše županije. Više ste nam puta bili gošća i uvijek ste se znali pohvaliti sa dobrim vijestima, pogotovo kad je riječ o europskim projektima. Znam da vaša škola zajedno kao i druge srednje škole, vama susjedna obrtničko-tehnička i tehnička škola u Slavonskom Brodu, provodite prilike sličan projekt, to je Regionalni centar kompetentnosti Medicinska Plus. Evo, u kojoj fazi taj projekt, je li pri završetku, imate li dakle već odobreno sve što ste proveli i što ste se uspjeli realizirati kroz taj projekt? Pa, kad se jednom pokažete kao dobar partner, onda vas iz drugih županija zovu partnerstvo, tako da smo mi u sklopu Regionalnog centra kompetentnosti područja zdravstva bili partneri u dva regionalna centra kompetentnosti, to je Regionalni centar Bjelovar i Zadar. U Bjelovaru smo sudjelovali na edukacijama nastavnika i učenika, a u Regionalnom centru Medicinska Plus Zadar smo povukli 2,5, ja sam ostala još uvijek u kunama, da ne preračunam, 2,5 milijuna kuna, u sklopu čega smo imali zadatak izraditi novi standard kvalifikacija i kurikulum za zdravstveno-laboratorijskog tehničara. Naime, svi programi, manje više svi programi, ja moram reći nekih 80% programa u strukovnim školama su iz 90-ih godina. I dobili smo sad zadatak u sklopu regionalnih centara da zapravo moderniziramo te kurikulume. Mi smo i uspjeli u tome. Oni sada na vrednovanju u HKO-u. Problem u zdravstvu je što mi moramo čekati i komoru, i ministarstvo i komore i onda na kraju ministarstvo znanosti. Osim što smo razvili, to je bio prvi jedan, najmo reći, najteži zadatak koji je naša škola imala da se uhvati tako nekog ozbiljnog posla. Taj će program koristiti sve škole u Republici Hrvatskoj, medicinske škole naravno. Uspjeli smo i pribaviti opremu za smjer zdravstveno-laboratorijski tehničar u sklopu kojeg se mogu koristiti i učenici farmaceutski, smjer farmaceutski tehničar. Oprema je vrhunska. Evo, kad nam dođu kolegice koje rade u bolničkom laboratoriju i kada vide zapravo sad imaju opremu na kojoj mogu raditi, a da djeca ne moraju i dio vježbe odrađivati tamo, to je zaista veliki uspjeh. Ako uspijemo pribaviti sredstva, a da ne štetimo županiji, pa da županija može preusmjeriti te novce možda na neku osnovnu školu ili na neku drugu srednju školu, to je zapravo odlično. Evo, mi smo, zadnji ZNS je predan, očekujemo zadnju završnu isplatu. Čim dobije Regionalni centar kompetentnosti Zadar, dobit ćemo i mi. Super. U svakom slučaju čestitke na tom projektu. Zaista se puno napredovali kroz njega, pogotovo kroz opremu, ali vjerujem i kroz edukaciju vaših zaposlenika. Ojačali smo se. Ja uvijek našim nastavnicima govorim, nije uvijek trava zelenija u susjedstvu. Dakle, imate sva stručna znanja, imate sve kompetencije, dajte to iskoristite. Nemojte se sramiti. Prijavljujte se, sami se prijavljujte za projekte, dođite meni s nekakvom finalnom verzijom, pa ću vam onda dati zeleno svjetlo. Znači, tko nije probao, nije ni uspio. Ovo je zaista bio veliki posao, smo radili u suradnji sa Agencijom za strukovni odgoj i obrazovanje, s ministarstvom. I pazite, to su dvije kolegice, jedna iz Brodske bolnice, jedna je naša kolegica, koje prvi puta su radile kurikul. Evo, uspjeli smo. Nadam se da će ugledati svjetlo dana od sljedeće školske godine. To nije jedini europski projekt koji provodite dakle s financiranjem iz fondova Europske unije i Ministarstva znanosti, iz Ministarstva zdravstva također. Evo, nedavno je završen i čini mi se projekt Be Strong at Crisis, Budi jak u krizi. Dakle, o čemu je, kakvom je to projektu riječ? Da. Jako puno surađujemo sa udrugama. Znači, ovdje se radi o projektu kojeg je radila udruga Lokomoto. Tu su projekti udruge multiple skleroze. Dakle, da ih ne nabrajam sad sve, pokušavamo djecu
osvijestiti koliko je važno biti empatičan, koliko je važno pružiti ruku onima koji su u potrebi i zapravo, ako ne direktno kroz kurikulume u kojima jako malo se zapravo govori o osobama s invaliditetom, o mentalnom zdravlju, pokušavamo ih educirati tako da ih uključujemo u projekte. Naravno, u tom slučaju nas onda, kad vide da ste dobar partner, zovu vas u samu provedbu. Evo, upravo trenutno provodimo jedan projekt Mala škola psihijatrije s udrugom Vrapčići. Učenici, jučer je cijela škola bila na njihovoj predstavi za Viri u moj svijet. Povratne reakcije učenika su fenomenalne. Dakle, mogli su konkretno vidjeti kako žive osobe koje imaju poteškoće. Tako da ja pozdravljam. Nije uvijek sve o novcu. Dakle, mi povlačimo dosta sredstava iz Europske unije, ali kroz partnerstva ne dobijemo materijalno, ali dobijemo ono edukativno, dobijemo ono duhovno i učenike vodimo van i zapravo ih umrežujemo. Nitko, tko zna, možda jednog dana će neki naš učenik raditi upravo u udruzi Vrapčići ili u Lokomoto. Tako da, evo, tu im zaista damo nekako svjetonazore im otvorimo. Da, inkluzija u svakom slučaju, u svim sektorima. Trebam da je to jedan od ciljeva svih drugih projekata koje ste provodili iz Europske unije. Ste povukli značajna sredstva. Da, imali smo još, škole se naime srednje teže mogu prijaviti na SF-ove projekte. Dobro. Oni obično mogu kao partneri. Jedan koji je, za koji je bio natječaj ovih 9 godina i mi smo se prijavili na njega i uspjeli smo ga dobiti. To je bio projekt Moja karijera u hipoterapiji, gdje smo povukli 1 000 000 kuna, mislim da je bilo. Partneri su nam bili Hrvatski zavod za zapošljavanje, Poljoprivredna škola, udruga Panonika, gdje smo također razvijali jedan program osposobljavanja za rad u hipoterapiji, odnosno pomoćnik voditelja hipoterapeutskog jahanja. Oni gdje mi najviše povlačimo sredstava su Erasmus Plus projekti. Da, baš po tom pitanju sam vas htio pitati. Znam da je medicinska škola već dosta dugi niz godina jedna od najuspješnijih po realizaciji Erasmus programa. Je, i mi smo zaista ponosni što od ove kalendarske godine Agencija za mobilnost je 2 školama dodijelila oznaku izvrsnosti u provedbi takvih projekata. To je škola Čakovec i naša škola. Dakle, evo, prvi smo dobili zapravo kao primjer dobre prakse i nama je to veliki vjetar u leđa. Osim toga, nositelji smo 2 akreditacija, jednu u području strukovnog obrazovanja, ali ne smijemo zaboraviti ni opće obrazovanje za koje također imamo akreditaciju, jer naše učenice, kako sam rekla, ne idu samo u smjeru zdravstva, nego idu na neke druge studije. Što znači akreditacija? To znači da na određeni period godina dobijete sredstva koja onda koristite i vaši projekti više ne idu na ocjenjivanje. To ne znači da tih godinu dana se možete opuštati. Po završetku svakog projekta morate predati završno izvješće i onda to završno izvješće dobijete određeni broj bodova. Nama je svaki procijenjen iznad 90 od maksimalnih 100 i zato smo i dobili oznaku izvrsnosti jer ih zaista dobro i provodimo. Omogućujemo ne samo učenicima, već i nastavnicima da svoje kompetencije, vještine, znanja prošire i u zemljama Europske unije, ne želeći da oni ostanu vani, nego da vide kako je vani, da ta znanja onda primjenjuju kasnije kod nas. I nerijetko se događa da zapravo shvate kako je kod nas puno, puno bolje, da je sustav zdravstva, recimo kad smo bili u Engleskoj, kad smo bili u Njemačkoj, u Italiji, da vi čekate. Imali smo slučaj gdje smo u Italiji čekali 8 sati da nas netko s učenicom primi na hitnom prijemu. Tako da, kod nas je zaista situacija puno, puno bolja. Nastavit ćemo, naravno, raditi i dalje. Nama akreditacija ističe, ako se ne varam, 2027. Ove godine smo prvi put imali 2 učenika, odnosno učenicu i učenika, 90 dana su u Sloveniji na rade. Znači, oni su peta godina i mole ih da ostanu tamo raditi. Naravno, vratit će se u Slavonski Brod, nećemo im dati. Slavonija, prije Slovenije u svakom slučaju. Bili ste u Portugalu i u Švedskoj, Finskoj, gdje ste Portugal, bili? Portugal, Švedska, Finska, Italija, Slovenija, Španjolska. Dakle, sve su te. Uvijek pokušavamo nekako da veliki broj učenika ide, znači da to ne budu isti učenici. I ono što se trudimo, dakle, kada izabiramo učenike koji će ići na mobilnost, da to budu učenici koji su, osim onih nekih kriterija koje imamo i koje moraju ispuniti, da gledamo, i mislim da je naša škola po tome specifična, da gledamo i onu pozadinu priče obiteljske svakog tog đaka. Dakle, on može biti odličan učenik, kao i drugi, ali ako je to dijete, a sve više imamo takve djece, čiji su roditelji poginuli u prometnoj nesreći, dijete čija majka boli od šizofrenije, otac ima karcinom, život socijalne pomoći, da oni budu ti kojima ćemo mi biti neko svjetlo na kraju tunela da vide aha, ima ruka koju će, netko mi je pružio tu ruku. I moramo, kažu,
škola je obrazovna ustanova, ali smo i odgojena. Mm-hmm. Mi smo prvi na liniji, mi nastavnici, ravnatelji, pedagozi, prvi na toj liniji bojišnice gdje moramo prepoznati u kakvom problemu je učenik. Dakle, na razrednim vijećima svakako razgovarati o tome. Vi znate da je o mentalno zdravlje i to se provlači kroz ove Erasmuse, da je na zaista pokušavamo osvijestiti koliko zapravo problema učenici mi svi imamo, a da nismo ni svjesni, pa će nas samo lupiti jednog dana, da zapravo svako peto dijete je dijete koje se ili ozljeđuje, dijete koje pomišlja o samoubojstvu. Mi to moramo pokušati, dati sve od sebe da pokušamo bar jedan život spasiti. Mm-hmm, jasno. Da vas pitam, kakav je interes učenika vezano za mobilnost? Evo? Veliki interes učenika. Znači, imamo negdje oko 150 učenika prijavljenih na 20 mjesta. Jednako kao i za upise. Nama na jednog učenika 9 se prijavi. Tako da, zaista veliki. I to vam onda budu razlike u bodovima na 0,025. Ono baš izuzetno. Ali, evo kažem, oni koji su već bili na mobilnosti trebaju se potruditi da sljedeće godine naprave još bolji životopis, još bolje motivacijsko pismo. Jako puno gledamo izvannastavne aktivnosti i promidžbu škole. Na koji način naši učenici sudjeluju u promoviranju naše škole i tu im damo najveći. Znači, ne mora on biti 5-0, može biti vrlo dobar đak, ali puno bodova može dobiti na svemu drugome što čini za našu zajednicu. Svakako je svakom učeniku benefit više, iskustvo više, to što ne idu sad u druge zemlje samo da bi naučili nešto vezano za školu, nego je zapravo i spoznaja drugih kultura, druženje sa svojim vršnjacima. Mi ih želimo osnažiti. Želimo ih osnažiti. Naš učenik može stati sad pred 100 nepoznatih ljudi i održati kratki govor. Znači da oni ne budu ti koji kojima će glas zadrhtati, koji će se bojati, koji će prezati, pokazati ono zapravo što zna. I to su zapravo između ostaloga vrijednosti i naravno druženje sa svojim vršnjacima, s vršnjacima iz drugih država. Puno učenika nije nikada napustilo granice Republike Hrvatske, tako da to nikada nisu letjeli avionom. Nikada. Dakle, to su sve stvari koje i mi kroz ovakve projekte nutimo. Ja se nadam da će ih biti još više, da ćemo zadržati i uspjeti taj trend provođenja projekata. U svakom slučaju želim vam puno uspjeha u tome, kao i u procesu, odnosno programu obrazovanja odraslih, po kojemu ste također poznati. Kakav je interes za obrazovanje odraslih? Registrirali smo se kao ustanova za obrazovanje odraslih netom prije korone. Verificirali smo dva zdravstvena programa. Nismo ih nikada počeli provoditi, jer u tom periodu kada je krenula korona dobili smo zabranu ulaska drugih osoba u školske ustanove i stali smo s tim. I rekla sam, idemo se sad dobro opremiti. Idemo educirati nastavnike. Mislim da ih je 7 prošlo kroz program Curriculum Globale za obrazovanje odraslih, kojeg je provodila Agencija za strukovni odgoj i obrazovanje u trajanju od 3 mjeseca. Idemo osnažiti naše materijalne uvjete i naše, naravno, ljudske resurse i onda ćemo zarolati tu priču s obrazovanjem odraslih. Sada smo verificirali, ako se ne varam, nekih 10 ili 12 programa. Želimo provesti veliku kampanju, znači ono na velika vrata uči u lipnju i u srpnju, osvijestiti građane što mi to nudimo i što ćemo nuditi zapravo od rujna. Najviše ćemo se pazirati na srednjoškolsko obrazovanje, prekvalifikaciju u području zdravstva. Znači, u našoj ustanovi moći ćete se prekvalificirati i za farmaceute, i za laborante, i za dentalne asistente, što je zapravo vrlo traženo, i usavršavanja. Znači, medicinske sestre će se moći usavršavati za rad u stomatološkim ordinacijama. Škola kao naša ne može biti samoodrživa. Mi ćemo uvijek trebati financiranje od strane ministarstva, od strane županije, ali ajmo probati sami zarađivati novce, odnosno pribaviti sredstva osim onih sredstava iz EU, mi kao škola, kako bismo onda mi mogli biti ti koji ćemo dodatno opremiti, dodatno slati naše učenike, kako bismo rasteretili državni proračun. I to je zapravo, bi trebao biti cilj svake škole, da ide prema tom, u tom smjeru samoodrživosti, makar u ovom smislu oprema i edukacije, kao što vidimo u poljoprivrednoj školi, kako rade u svojim školskim vrtovima, kako to radi obrtnička škola, kako to radi tehnička škola. Dakle, mi smo ti koji onda i naše nastavnike i učenike nekako usmjeravamo. Evo, sad je Uskrs. Odite kupiti mladi luk u poljoprivrednu školu.
Evo radimo, trebamo, u šestom mjesecu imamo veliku kampanju, mislim da je Svjetski dan bicikala, trebaju nam postolja za bicikle. To nam izrađuje industrijsko-obrtnička škola u Slavonskom Brodu. Izrađuje nam stalke za lopte. Pa onda obrtničko-tehnička škola nam je cijelu knjižnicu opremila. Znači, na taj način mi smo kupili materijal, oni su nam to, njihovi učenici su nam to izradili i oni su zaradili novce koji će kasnije onda opet utrošiti u nešto drugo. Tako da, evo, obrazovanje odraslih svakako na tržištu ima dovoljno zaista posla za sve. Trebamo biti kolegijalni, trebamo biti lojalni i trebamo jednostavno okrenuti se i prema toj prohodnosti. Znači, da na što brži mogući način se osoba može prekvalificirati. Mi smo imali jedan smjer primalje, ako se sjećate davno, koje se nisu mogle zaposliti, nisu mogle naći staž. Vrlo mali broj ih je. I onda smo prestali obrazovati ih za primalje. Sad samo u Zagrebu mislim da se može u primaljskoj školi obrazovati za primalje. Kako sad tu djecu prekvalificirati, a da ostanu u zdravstvu? Evo, mi ćemo onda nuditi takvim đacima da može jedino za medicinske sestre opće njege još uvijek nitko u Republici Hrvatskoj ne može provoditi jer je veliki broj sati praktične nastave. Ja se nadam da će i komore, koje su vrlo rigidne, da će malo popustiti i da ćemo moći ići u tom smjeru. Već ste naveli neke primjere, sad malo prije vezano za međuškolsku suradnju. Vjerujem da ima još projekata zajedničkih za drugim školama. Da. Naše škole su se zadnjih jedno 5, 6, 7 godina probudile. Svi jako dobro surađujemo. To sad nije nekakva floskula. Mi nismo jedni drugima konkurencija. Da. Vrlo je malo vjerojatno da će učenik industrijsko-obrtničke škole doći u medicinsku školu. Ima možda jedan ili dva slučaja, ali mi ne krademo učenike jedni drugima. Trebamo se svi osnažiti da budemo što bolji u našem području i surađivati što je više moguće. Dakle, ako mi imamo dan škole i trebamo, ne znam, nekakve pekarske proizvode, pa dajte da to uzmemo onda iz obrtničke škole. Nećemo to naručiti od nekog drugog. Otvoreni su za suradnju. Mi imamo jako dobro, znači na razini županije imamo česte sastanke, naše Viber grupe unutar kojih razmenjujemo tko što radi, pa da onda ne bi uletili jedni drugima u nekakvu aktivnost. Evo, recimo, sad imamo, to sam mislila ostaviti kao tajnu, ali evo, malo ću vam najaviti. Mi pokušavamo biti drugi. To svaka škola treba na takav način raditi. Budite drugačiji. Znači, budite drugačiji, malo se istaknite. Mi ćemo ove godine imati dane otvorenih vrata jer nam je 67. obljetnica škole. Nećemo raditi klasično dan škole kako smo radili do sada, nego ćemo kroz dan otvorenih vrata, evo čekamo suglasnost gradske uprave, vjerujem da ćemo je dobiti, mi ćemo našu školu iseliti na korzo. I onda ćemo sve naše programe promovirati na način da će po područjima učenici provoditi vježbe na korzu. Tako da ne samo oni osmaši koji nam svake godine dolaze na dane otvorenih vrata, prošle godine ih je bilo oko 300, da i oni najmanji, da i bake i djedovi, mame, tate, da svi vide gdje će ta njihova djeca ići u školu i što oni žele. Nama je to dodatno dobro iz razloga što imali smo situacije gdje se učenik upiše neki od određenih smjerova i onda padne u nesvijest kad vidi krv. Ili padne u nesvijest kad vidi iglu u dentalnom, u stomatološkoj ordinaciji. Da oni prođu baš one nekakve kritične situacije, mjere oživljavanja, što se zaista radi i što će oni jednog dana raditi. I onda na tragu toga, evo, ovo je jedna tajna koju ću vam ipak odati. Mi smo prva škola u Republici Hrvatskoj koja od ovog polugodišta ove školske godine u smjeru medicinska sestra opće njege vježbe provodi i u Zavodu za vanjsku hitnu. Ravnatelj gospodin Branko Godić nas je zamolio za suradnju da učenici i u kolima hitne pomoći odrađuju vježbe. Sad vi zamislite kad učenik petog razreda ili četvrtog razreda ide na nekakvu intervenciju. Naravno, vodimo računa kakve će to intervencije biti uz suglasnost roditelja i oni, mislim, već neka 3-4 tjedna odrađuju vježbe. Učenici su oduševljeni. Zašto je to dobro Zavodu za vanjsku hitnu? Zato što oni jednog dana kad raspišu natječaj, a sve ih je više, on će dobiti gotovog čovjeka. Čovjeka koji neće pasti u nesvijest kad uđe u kola hitne pomoći. Tako da ćemo evo na korzu imati kola hitne pomoći pa će mališani moći ući i vidjeti. Biće to jedan veliki spektakl. Biće zanimljivo u svakom slučaju. A zašto sam to spomenula, rekli ste suradnje s ostalim školama. Mislim da ekonomska ima isto u tom tjednu pa smo vodili računa nećemo na isti dan, da učenici se ipak mogu nekako raspodijeliti kad će dolaziti u koju školu pa da vide što koja škola nudi. A će su učenici aktivni u školskom sportu?
Da. Mislim da je ovo sad već treća godina. Gospođa Martina Miklečić, koja je inače medicinska sestra i radila je u jednoj medicinskoj školi u Zagrebu i prešla je onda u Hrvatski školski športski savez. Kontaktirala nas je, samo jedna škola je bila u tom projektu, isto jedna medicinska u Zagrebu, mislim da je Vinogradska. Biste li vi željeli biti druga škola koja će biti, a što su to medicinari u školskom sportu? Kad nam je to sve objasnilo, naravno da smo se uključili, sada se više i više medicinske škola studijale u tom nacionalnom projektu. Uh-huh. Znači, kažem, nisu bitni samo oni europski, mi na nacionalnom razini imamo savršene projekte, samo se u njih trebamo uključivati i imati oči i uši širom otvorene. Dakle, tu vam se radi o tome da učenici četvrte i pete godine medicinske sestre i tehničari prate učenike na natjecanjima osnovne škole i srednje škole u smislu medicinske pomoći. Znači, je li uganuo gležanje, je li se porezao, je li iščašio. I onda opet, znači, su na terenu, direktno vide koje su to ozljede koje mogu biti, a mi naravno ih onda i izvučemo iz škole koja je i ovako mala, pa gledamo kako ćemo ih što više usmjeriti u te ustanove kako bismo onda opće obrazovne predmete mogli fino rasporediti po školi. Jedan izuzetno vrijedan projekt. Ja se ovim putem zahvaljujem svojim nastavnicima u tom smjeru i svim onim drugim nastavnicima, jer da biste provodili takav jedan projekt, učenici su recimo prva smjena, a natjecanje je poslije podne. Vi morate cijeli raspored preokrenuti, sve ljude uštimati da bi mogli ići i pratiti. Jer učenici ne idu sami, idu sa svojim sestrama. I onda te sestre nisu samo 4 sata na vježbama, nego 6 sati. Oni tamo trebaju doći, dopratiti učenika, vratiti ga natrag. Dakle, puno više posla od onoga što bi mi rekli da je plaćeno. Danas, kad već sad spominjem to plaćeno, rad djelatnici, evo gledam moji nastavnici, čak više nije ni ona plaća ta koja je, naravno, svi želimo motivacija dobro zarađivati. Motivacija u svakom slučaju, da. Ali kako se ja osjećam na poslu, koliko me se cijeni, kako je moje radno vrijeme, čuje li se moj glas, mogu li ja nazvati svog ravnatelja, mogu li se ja s mojim ravnateljem i posvađati i poslije toga pit kavu. Znači, razilazimo se u mišljenjima i mislim da je to još jedna dodana vrijednost našoj školi što moraju nastavnici biti zadovoljni. Jesu li zadovoljni prostornim uvjetima? Znam da ste donedavno dosta proveli jedan izuzetno vrijedan projekt sveobuhvatne energetske obnove škole. Da. Kako je sad stanje u školi? Što se tiče grijanja, perfektno. Da, proveli smo energetsku obnovu. Naravno, prostor je sad puno prihvatljivije od onoga što je bilo prije. Mi smo čarobnjaci. Mi se ne bunimo, naša škola je nama prekrasna. Pokušavamo iskoristiti svaki, apsolutno svaki prostor koji imamo u školi za nastavu. Sad su me pitali moji nastavnici, a gdje ćemo mi ravnateljice provoditi obrazovanje odraslih? Slušajte, ured računovodkinje je 52 kvadrata. Dakle, u poslijepodnevnim satima svi su ormari zaključani, tu ćemo imati konzultacije. Znači, iskoristit ćemo maksimalno prostor. Ne možemo tražiti kruha preko pogače. Mi jesmo u planu za nekakvu ili nadogradnju ili eventualno možda dio obrtničke škole, ako se njoj uspije kolegici Aniti izgradnja nove škole, njihovi prostori su isto već dotrajali, ali evo, sve u svoje vrijeme. Trudimo se osvježiti koliko je moguće. Ja vjerujem, i roditelji su strpljivi, očekujemo te nove prostore. Bitno je kakav si čovjek, kako podučavaš, kako prenosiš svoje znanje, trudiš li se i kakva je oprema na kojoj radiš i znaš li rukovati na tom opremom. Dakle, mi imamo puno ustanova u kojima oprema stoji neiskorištena zato što se na njoj ne zna rukovati. Evo, dakle, to su neke stvari koje treba cijeniti. Ono što bi nama trebalo, čak toliko ne ni učionice, nego treba nam prostor u kojem bi se učenici mogli družiti. Dakle, učenici kad dođu u školu, koji imaju vremena, jer su putnici, da imaju gdje sjesti, da kolege, nemamo ni jedan, recimo, kabinet za nastavnike, da se mogu malo podružiti, pa smo mi svi, možda je i bolje da nemaju kabinete, jer se onda svi zajedno družimo u kuhinji i razmjenjujemo nekako to što nam se dogodilo taj dan, ali u kuhinji imamo zabranu govora o školi, govorimo o svem onom drugom, da se malo rasteretimo. Tako da nismo mi sad nešto, kakva je naša škola? Naša škola je nama prekrasna. Vidite da su to upečatljive boje, kažu kao mala klinika. Malo ćemo urediti sada dvorište, taj prilaz da imamo za invalide, imamo učenika koji su u kolicima. Znači, urediti dvorište, to ćemo zajedno u suradnji s obrtničko-tehničkom školom. Pokušat ćemo od tehničke škole Brod užicati jednu solarnu klupu da nam to doniraju. Iako sam već tražila, pa su rekli morate bar dio platiti, malo ogradu srediti.
evo, nekakve vanjske te kozmetičke promjene jer je oprema izuzetno vrijedna u školi. Uh-huh. Znam da provodite, evo, uz Dane otvorenih vrata i manifestacije vezane za zdravlje. Čini mi se Dan zdravlja, Dan srca, Dan mozga, Tjedan mozga. Da, Tjedan mozga i Festival znanosti od 2013. Uh-huh. godine. Naša kolegica Ina Čurković, profesorica hrvatskog jezika, je došla s idejom ravnateljice, što mislite da mi krenemo provoditi, to je u našoj školi, ja kažem da pače. Prve godine smo krenuli samo s predavačima iz naše škole, naši nastavnici i učenici, kasnije su se to krenuli prijavljivati i liječnici iz bolnice, iz doma zdravlja. Tako da, evo, zaista smo ponosni na to, nekako cilj nam je i dovući ljude u ustanovu da vide što mi to radimo i da naravno obilježavamo takve manifestacije koje su kasnije i nastavnicima korisne ako žele ići napredovati u mentora, savjetnika i slično. Ja se nadam da mi javnosti nismo već dosadni jer iz svakog ugla je medicinska škola. Želimo spojiti civilno društvo sa školom, znači škola nije sama sebi svrha, umrežiti se svi i vidjeti kako možemo jedni drugima pomoći. Znači, ako udruga prodaje nešto na tržnici, naši imaju vježbe, proći će mentalno zdravlje, znači predmet kojeg imaju, međupredmetno mogu napraviti kroz, mogu odraditi radi nego u kabinetu kojem će im netko frontalno predavati. Neizostavno pitanje, imate li dovoljno stručnog kadra, neke eventualno potrebe za zapošljavanje određenih specijalnosti? Znači, 2014. nas je bilo 30, sad nas je preko 80 stalno zaposlenih djelatnika. Imamo samo jednu kolegicu koja je djelomično nestručna i evo sada radimo na tome da i ona položi taj dio predmeta koji je potreban da bi bila stručna. Nama je bio cilj da imati sve svoje zaposlenike, dakle imamo i zaposlenog liječnika, i zaposlenu stomatologinju, i zaposlene magistra laboratorijske dijagnostike i biokemije. Znači, svi i veliki je problem u školstvu danas, pogotovo gledamo područje Zagreba, Zagrebačke županije, kronična nedostatak kadra. I matematika, fizika, kemija, biologija, svi su nam kadrovi zastupljeni. Tako je. Imali smo sad situaciju da su nam četiri ili tri kemičarke na porodilnom dopustu. Uhvatila sam se za glavu što ćemo sad. Uspjeli smo naći adekvatnu zamjenu. Je li nam se Bog nasmiješio, ne znam, ali tu nemamo, zaista nemamo problem što se tiče kadra. Još ono što čim vapimo je psiholog. Mi kad smo raspisivali natječaj, tada tog trenutka nije bio nitko na tržištu rada, tako da očekujem da bismo eventualno još mogli i psihologa. Gdje ćemo ga staviti? Opet će dijeliti ured s pedagogom. Negdje ćemo ga staviti. Da, negdje ćemo ga staviti. Da. I evo za kraj poruka i osmašima, dakle, a i budućim, dakle, svim onima koji će jednog dana biti u medicinskoj školi. Zašto upisati medicinsku školu? A zašto ne? Da, mi smo djeci druga obitelj. Zašto druga obitelj? Jer oni kod nas provedu 7 ili 8 sati dnevno. Mislim da su prepoznali i roditelji i učenici što se zapravo radi u medicinskoj školi. Dakle, osim onih vještina koje zaista steknu i mogu nakon, po završetku pronaći posao, mi vodimo računa o tome kako naše učenike, nije nam cilj, ok, učenik želi napustiti obrazovanje, imali smo i takve situacije, u četvrtom razredu se zaljubila pa želi otići van, ne. Mi ćemo te zadržati, završi još tih mjesec dana. Dakle, treba gledati onu cjelokupnu sliku. Zabavljamo se u našoj školi. Škola mora biti privlačna. Osim učenja, učenici moraju imati vremena i za izvannastavne aktivnosti. Mi ih imamo pregršt. Učenici su to prepoznali. Svim osmašima želim dobrodošlicu. Ove godine imate djecu 5 smjerova. Znači, 5 redovnih programa. Nikada do sada medicinska škola nije imala 5 različitih programa koje je ministarstvo odobrilo da upišemo ono u jednu cugu. Imat ćete puno više mjesta, puno više učenika. Učite, imate još 2 mjeseca do kraja školske, do kraja nastavne godine da imate što bolje ocjene, jer znate da primamo odlikaše. Da. I neka im bude uspješno. Neka im bude uspješno. I vama i vašim djelatnicima i kolegicama i kolegama, zaposlenicima medicinske škole. S vama jako ugodno razgovarati. Brzo prođe pola sata i nešto. Evo, hvala što ste nam došli u Pressing i malo prezentirali projekte Srednje medicinske škole u Slavonskom Brodu. Hvala vam na pozivu i pratite nas i dalje na društvenim mrežama, stranici škole. Vidimo se. Svakako bit će još prilike razgovarati. Poštovani gledatelji, gospođa Jelena Jelenić Bošnjak, ravnateljica Srednje medicinske škole u Slavonskom Brodu. Evo, bila nam je gošća u večerašnjoj emisiji. Hvala što ste nas gledali. Ostanite dalje uz naš program, a mi se vidimo svakako i sljedećeg četvrtka u istom terminu u programu Slavonsko-brodske televizije. Do tada, lijep vam pozdrav.